2004. godine s ciljem očuvanja kulturne baštine Žepačkog kraja. Nastupali su na brojnim smotrama folklora, kao što su Međunarodna smotra folklora u Zagrebu, Vinkovačke jeseni, Đakovački vezovi, Europska smotra folklora u Mađarskoj itd. Naše lijepe običaje pronosili smo diljem Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Mađarske, Italije i Austrije. Upravo naše društvo je bilo poticaj za osnutak ostalih društava u našoj općini. Posebno smo ponosni na ovu našu smotru folklora, Dan Miholjskog ljeta, i iduće godine slavimo 20. obljetnicu. Sve ove godine prikazivali smo svoje običaje, ali ove godine smo odlučili pjevati i igrati. Upravo pjesmom i kolima su nas okupili u ovim najtežim ratnim stradanjima. Upravo su nas pjesmama i kolima održali na ovim našim hrvatskim prostorima. Ognjišta vam danas pjevaju pjesme koje niste čuli na ovoj smotri. A kad se iskustvo zapjeva i mlado zaigra, sigurno ćete uživati. Oh, yeah.
Nešto ću ti reći,